Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Na početku smo i još jedne emisije Konsenzus. Moj današnji gost je gospodin Hrvoje Marušić, predsjednik Hrvatske udruge poduzetnika i obrtnika. Gospodine Marušić, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala lijepa na pozivu. Ova emisija će malo promijeniti karakter. Mislim da nema smisla za politiku, da moramo razgovarati o gospodarstvu, o poduzetnicima, obrtnicima, gubljenju radnih mjesta, sve ono što će nam donijeti pandemija korone. Nažalost, u čitavom svijetu je tako. Za početak primjećujem da su se poduzetnici nekako brzo organizirali. Više od 100.000 ih je preko Facebooka. Pa evo za početak u svojoj ovoj nevolji u kojoj smo se našli i neko dobro, reka bi. Evo napokon je došlo vrijeme da poduzetništvo i gospodarstvo preuzme primat kao tema. Ovo je trebalo doživjeti. I s jedne strane koliko god je pandemija vrlo ružna stvar i ne daj Bože ikad više ikome igdje, toliko evo dolaze neke stvari na vidjelo, izlazi ono što je bitno. A poduzetništvo i gospodarstvo je temelj razvoja svakog društva. Bez toga nema civilizacije. Prema tome, sad svi govore o poduzetništvu, sad svi govore kako treba pomoć gospodarstvu, na koji način, pomoć radnicima, pomoć poduzetnicima, gospodarstvenicima da prebrode ovu krizu. Poduzetnici su po naravi vrlo vižljasti, fleksibilni i vrlo brzo se prilagođavaju. Zato jesu poduzetnici, inače ne bi bili poduzetnici. A poduzetnici se prilagođavaju, država stvara nekakav glavni okvir, ja? Apsolutno je država tu da stvara okvir. Bez okvira igramo na balu, na livadi, bez out linije, bez suca, bez golova, nema od te utakmice ništa. I to krpaš, ne balu. Tako je. Prema tome država itekako mora stvoriti šta kvalitetnije okvire. U kvalitetnim okvirima kvalitetni poduzetnici mogu raditi. Na divljem tržištu je nemoguće raditi, to smo prošli kroz. Opet ne ponovilo se vrijeme rata i svega šta je bilo, kako su neki likovi tada isplivali, ali kako su isplivali, tako su i potonuli, nećemo na tu temu. Što su kvalitetni poduzetnici? Kvalitetan poduzetnik je poduzetnik koji redovno ispunjava svoje obaveze prema svima. Najprije prema radnicima, prema dobavljačima, prema državi, prema jedinicama lokalne samouprave, prema poreznoj upravi, prema svima. Dakle, to je kvalitetan poduzetnik. On je dužan ispunjavati sve obaveze i biti zakonski u opravu u tim zakonskim okvirima o kojima smo malo prije pričali. Prema tome, to nije uvijek lako, to je nekad i nemoguće, ali upravo zato, ja to mogu slobodno reći, pa sad možda izvuči malo ne znam kako, ne može poduzetnik biti svak. Jednostavno nije svak prilagodljiv. Ja ne mogu biti vrhunski sportaš, ja ne mogu biti nogometaš. Ne mogu ja u Hajduka igrati, ali mogu biti poduzetnik. Prema tome svaki ima neku svoju nišu u kojoj može biti dobar, samo je treba pronaći. Poduzetnici su ljudi, kažem, koji su sposobni se prilagoditi, ali kažem, držati se uvijek u okvirima i nikad ne napraviti nešto što će imati dalekosežne posljedice na ovo što sam rekao, dakle, ni prvenstveno svoje djelatnike, pa prema dobavljačima, jedinicama lokalne samouprave, poreznoj upravi i prema svim onim nametima koje imamo, protiv kojih mi žugamo i žugat ćemo dok ih ne smanjimo. A je li ovo zapravo vrijeme za neku kvalitetnu, duboku, drastičnu reorganizaciju? Mislim da da. Kažem, nije svako zlo za zlo. U svakom zlu treba tražiti nešto dobro. Dakle, ovo je veliko zlo koje nas je snašlo. I u tome treba tražiti nekakvo dobro. Ja mislim da je sad upravo vidljivo koliko je ta naša administracija nepotrebna, koliko je glomazna, koliko je neučinkovita i koliko jednostavno treba poraditi na tome da ljudi shvate da niko nema osobno ništa protiv nikoga u toj administraciji. Ljudi se snalaze za posao kako umiju, znaju, preko stranačkih partijskih lista, iskaznica, svega kakvog li god. To je u prirodi čovjeka da se zbrine. Ali to ne može ići na uštrb drugih, društva u cjelini. Dakle, naša državna administracija na svim razinama je došla do jedne perverzije, postale svrha samoj sebi. Ovo je sad vrijeme kad se vidi da bez poduzetništva se ne može. Ovo je vrijeme kad se vidi da je državna administracija toliko glomazna da vi iz Trogira do Splita morate proći 4 policijska punkta zbog propusnica jer se prolazi kroz 4 jedinice lokalne samouprave.
Mislim da je to dovoljno da ljudi vide da je to potpuno besmisleno. A što će ti ljudi iz administracije ako sutra dobiju otkaz? Gledajte, što ću ja ako ja dobijem sutra otkaz? Što ćete vi ako vi dobijete otkaz? Ovo je privatna televizija, koliko znam, a znam. Da, mi smo prilagodljivi i mi znamo svoj posao. S dužnim štovanjem prema svima u javnoj upravi, apsolutno, ja sam prvi protiv da se ide na otkaze, da se ljude tjera. Ljudima treba pomoć. Dakle, vlada kao što je pokušava osmisliti mjere za poduzetništvo i gospodarstvo, što je veliki plus ovoj vladi sada, otvoreno to govorim. Znači, zadovoljni ste s ovim mjerama? Načelno, nadam se da ćemo doći na tu temu, načelno da, ali uvijek postoji ono ali. Ali što se tiče državne administracije, dakle, jedan ogroman broj tih ljudi, vlada bi im trebala pomoć, bilo kroz prekvalifikacije, bilo kroz doškolovanje, bilo kroz bilo kakav vid pomoći, pripomoći, jednostavno da pređu u realni sektor i da zarađuju svoju plaću na tržištu. Da se pokušaju okošati kod privatnika. Ne moraju oni biti poduzetnici. Opet kažem, ne mora svak biti poduzetnik. Neki prema privatnicima imaju vrlo loš stav, vrlo loše mišljenje, naletili su kod raznih poduzetnika, privatnika, kako mi to kažemo, na vrlo negativna iskustva. Toga imate svugdje. Imate loših ljudi, ima i u vlasti, i u oporbi, i u poduzetništvu, i u ministarstvu, i u radništvu, i u sindikatima. Svugdje imate dobrih i loših ljudi. Ne možemo generalizirati. Jedan veliki dio poduzetnika vrlo vrijedno, vrlo marljivo, vrlo kvalitetno i pošteno radi svoj dio posla. Nažalost, piše se uvijek o onima koji su loši. I onda ispada da je poduzetnik bit nešto loš. Zato jer se od njih 10, 15, 20, 50 ili 500, nema veze, piše kako nisu platili, kako su prevarili, kako su zavalili državu, dobavljače, kolege, radnike, otpustili i tako dalje. Treba pisati o takvima, ali treba izdvajati one dobre primjere, naravno. Ja nisam za nikakvu cenzuru, bar sam ja taj koji uvijek zagovara da treba sve reći ono šta je, istinu. Neke to boli, ali Kažu da istina uvijek boli. Mene ne. Ja se zalažem za istinu, ja želim reći istinu, a jedino što priznam da mi se argumentirano kaže ako nisam u pravu. Nije dovoljno reći to nije tako, nego mi reci šta sam krivo rekao, ako sam nešto krivo rekao ili nekoga ne daj Bože uvrijedio, ja ću se ispričati. Ja iza svake svoje životne izjave stojim i neću je nikad povući. Prema tome, isto tako i ovdje. Poduzetnika ima svakakvih, trebamo to shvatiti, ali nisu poduzetnici problem ovoga društva, dapače, oni su rješenje ovoga društva. Oni trebaju preuzeti radnike iz javne uprave, preuzeti ih k sebi, preko mjera pomoći, kao što sad je država iznašla novce da poduzetnicima koji su zatvoreni isplati plaće dok kako je sad država iznašla novce? Znači da se može. Tako se može osmisliti jedna dugoročna mjera da se ljudi iz javnog sektora prebace u realni ili privatni sektor. Dakle, nije to tjeranje ljudi na ulicu. To nikome ne pada na pamet, niti ne daj Bože da to ko predloži, to je dno dna. Ali jednostavno treba reći ljudi, vi više niste na korist ovoga društva, budite na korist društva i počnite raditi nešto što je društveno korisno i prihvatljivo. Državna uprava nama treba. Apsolutno, svaka država ima državnu upravu i lokalnu upravu, ali nam ne treba u ovolikom broju. I nije rješenje u smanjivanju plaća ljudi u javnoj upravi. Upravo sam vas to htjela pitati, što je s ovim smanjivanjem plaća? To je dakle još... Jer to je manje troškova automatski. Gledajte, manje trošenja, ne troškova, potrošnja. Ali onda ukinite javnoj upravi kompletnu plaću pa ćete uštediti sve. Dakle, ne mogu ljudi živjeti od zraka. Zaposlili ste ljude na ta radna mjesta, a sad ćete im smanjiti plaću. To ne ide. To se ne radi, nego ga nagovori, ne možeš mu narediti i kaže ne treba nikoga izbaciti, ali napravi paket mjera nakon što ovo prođe. Prva sljedeća reforma treba biti reforma javne uprave i napravi paket mjera da ljude koji sad rade u javnoj upravi, u Banovini, ljudi moji ima 500 zaposlenih. Pa ja sam siguran da sa 100 zaposlenih grad od 170.000 stanovnika može funkcionirati. To ne znači da ja u ovom trenutku mogu ući u Banovinu i reći ti ćeš ostati, ti ćeš otići, ti ne valjaš, ti spametan, ti nisi. Ne, svih tih 500 ljudi je na osnovu nečega došlo na to radno mjesto. I oni su tu gdje jesu.
Ja nisam zato da se ikoga od tih ljudi potjera vani. To se odnosi na sve gradove, županije, na sve. Ali ako vi napravite takve mjere, da on sam zaključi da mu je bolje preći raditi kod privatnika, jer će imati možda, ne možda, nego i sigurno, i bolju plaću, i bolje benefite zbog mjera vlade, i da se on prilagodi kroz određeni period, godinu, 2 ili 5, jednom realnom sektoru, onda će taj čovjek vrlo rado preći u realni sektor i bit će mu ugodnije i komotnije u životu, nego da se ovdje osjeća kao parazit. A tko bi trebao predložiti te mjere? Vlada Republike Hrvatske. Isključivo vlada, to ne može niko drugi predložiti. Jedino vlada može, kažem, sljedeći paket mjera nakon ove pošasti bi trebao biti reforma javne uprave i u toj reformi javne uprave nije rješenje smanjivanja plaća javnog sektora, već jednostavno da 70% ljudi ili 60% ljudi, opet zavisi od platforme na kojoj bi se radilo, pređe u realni sektor. Dio ljudi će otići u mirovinu, dio ljudi neće raditi ništa, i takvih može biti, kao što ih i sada ima, ali dio će se naći u realnom sektoru jer će im se više isplatiti, jer će imati nekakav dodatak zbog prelaza u privatni sektor. To bi vlada morala osmisliti, to vlada može osmisliti. Vlada je pokazala da je vrlo brzo reagirala prema radnicima u ovom trenutku. Koja vam je mjera bila najvažnija? Pošasti. Pa treba ovdje reći da su ovo sve mjere koje je vlada donijela usmjerene su na radnike. Dakle, u ime mojih 40 i nešto radnika u mojim firmama, ja stvarno mogu zahvaliti vladi Republike Hrvatske što je pomogla radnicima da zadrže radna mjesta, da im se isplate plaće, vlada će isplatiti minimalac, preko toga naravno plaća firma, do one pune plaće koju radnik ima u firmi. Međutim, nijedna mjera do sada, ovo je sad ono što kažem uvijek postoji, ali nijedna mjera do sada nije donesena za poduzetnike. Ovo su sve mjere donesene za radnike. Radnice se spasilo, radna mjesta su se spasila. Poduzetnici od ovih mjera još nisu osjetili ništa. Očekujem da vlada i tu reagira. A dobro, što je s onim radnicima koji su već dobili otkaz? To ne znam. Kod mene nije niko dobio otkaz, tako da ja nisam osoba, recimo, koju možete to pitati. Mislim da u ovoj situaciji, kad se znalo da će vlada donijeti ove mjere, nije bilo fair baš davati radnicima otkaz. Jesu li se ljudi poplašili možda? Što? Čujte, svak u izvanrednoj situaciji drugčije reagira. Da, sad su nam potrebni psihijatri, psiholozi za mentalno zdravlje. Ovo je definitivno izvanredna situacija. U izvanrednim situacijama ne reagiramo svi isto. Neko bude hrabriji, jači, odvažniji, a neko se povuče u mišju rupu i uzme 2 mesna doručka i kaže ovo mi mora trajati sljedećih 15 dana. Neki su reagirali kako su reagirali. Ja smatram da to nije u redu. Njihovo pravo raspolagati svojoj firmi kako hoće. Vlada je, kažem, prema radnicima promptno reagirala i napravila jako dobru stvar što je radnicima osigurala plaće. Međutim, poduzetnici će na te plaće nakon 90 dana kad prođu ove mjere morat platiti doprinose. A možda se nešto i promijeni, možda se i to prolongira. Ja kažem po sadašnjem zakonu će morat platiti doprinose koje neće imati iz čega platiti, a i kad ih plate, ako ih plate, znači da su u biti samo vratili one novce koje je vlada dala. A što bi vi napravili? Još jednu stvar, pa ću vam onda reći šta predlažem. Dakle, banke, leasing kuće i tako dalje, nisu stavili moratorij na kredite, na leasing rate i tako dalje, nego su rekli 90 dana možete ne plaćati glavnicu, ali ćete platiti kamatu. I sad recite mi kako jedna tvrtka kojoj je zabranjen rad ne svojom krivnjom, već zbog pandemije, kako će platiti ratu leasinga ako nema apsolutno nikakve prihode? Od čega će platiti tu ratu? Je li to neko produženje agonije? To nije produženje agonije, nego je to lud zbunjenoga. Dakle, tvrtka koja je zaključana, djelatnici i vlasnik tvrtke ne smiju uopće ući unutra, autoškole, kafići, restorani i tako dalje. Autoškola ima leasing rate, ogromne auti su na leasingu, hvala Bogu, nego kako drugčije. I sad bi trebalo platiti kamatu koja iznosi 7, 8, 10 tisuća kuna, samo kamate, za tvrtku koja ne radi, nema prihod 0. Što predlažete? Treba platiti najam, treba platiti struju, vodu, odvoz smeća, sve komunalije, sve parafiskalne namete koje imamo treba platiti poslodavac,
Radnik je dobio plaću. A šta će biti s tom tvrtkom? Hoće li se taj radnik nakon 90 dana i te mjere imati uopće gdje vratiti? Ili će tvrtka nakon 90 dana upast u blokadu i ići u likvidaciju? I sve ove pomoći prema radnicima koji su išli će praktički biti bačene u vodu. Dakle, agonija je prolongirana za 90 dana. Rješenje je vrlo jednostavno, za vladu prilično bolno, ali zato financiramo državni aparat. Ja već 31 godinu, hvala Bogu, i neka, i da Bog da još 3 puta toliko, ali sad je ta vlada tu i taj državni aparat da u ovoj situaciji pomogne opstanku gospodarstva. A šta je tu za vladu bolno? Za vladu je bolno što bi morala otpisati sva ta potraživanja. Dakle, nema doprinosa na plaće koje nisu zarađene. Nema doprinosa na plaće koje nisu isplaćene. Dakle, vlada je radnicima doslovno poklonila plaće i opet kažem u ime mojih radnika na tome im hvala. Ali poslodavac, odnosno tvrtka, ma čija ona bila, uopće nije bitno ko je vlasnik, će nakon 90 dana morat platiti doprinose, morat platiti sve režijske troškove koji će se nagomilati, koji sve. Tvrtka kad se otključaju vrata neće nastaviti tamo gdje je stala. Pitanje je koliko će njih uopće nastaviti, koliko njih u tih 90 dana će propast i šta će biti sa tim svim skupa. Prema tome, bez otpisa tih potraživanja glede poreznih obveza u tih 90 dana i na plaću, iz plaće, na dobit, na sve, te tvrtke, ja odgovorno tvrdim ovdje sad, neće opstati jer će im se samo agonija produžiti za 90 dana. I kad to sve na naplatu dođe, tih tvrtki više nema. I džabe su i radnicima onda dali tih 90 dana plaću kad ti radnici neće se imati. Ima li novca za to što govorite? Ima novaca. Obično se kaže da ima novca, samo da ga trebamo naći ili da ga ne znamo naći. Ministar, mi kao poduzetnici se uvijek snađemo oko novca i kad je najteže bilo i kad je najgore, kvalitetan poduzetnik, kvalitetan ministar financija, za šta za gospodina Marića definitivno mislim da je, može se snaći. Tržište kapitala je ogromno, novaca u svijetu nikad više nije bilo u opticaju nego što je sada, to je činjenica. Dakle, novac se može dobiti po vrlo povoljnim uvjetima. HAMAG Bicro sad daje kredite poduzetnicima za prevladavanje ove krize na 0,5% kamate. To da mi je neko rekao prije 5 godina, rekao bi mu ajde tamo negdje se liječi čovječe, to je nemoguće. Dakle, vidite da je moguće. Vidite da se može. A slušaju li vas oni u vladi, čuju li vas na neki način, dopire li glas poduzetnika do njih? Pa nedovoljno. Nedovoljno, definitivno nedovoljno. Što možete učiniti? Sada u ovoj situaciji mnogi postaju svjesni poduzetništva i da je poduzetništvo stup razvoj svakoga društva. Preko 80% gospodarstva u realnom sektoru se održava u poduzetništvu, u privatnom sektoru. Prema tome, ako neko misli da se država i ti jedna pa i naša može odreći tog sektora, onda taj može otići u Sjevernu Koreju odmah. Prema tome, nama poduzetništvo treba jačati, nama poduzetništvo treba biti lider razvoja u cijeloj regiji, ne samo u Hrvatskoj. Hrvati su sposoban narod, pametan narod i kad dođu u Njemačku, Švedsku, u bilo gdje vani, onda su vrijedni, pametni, dobri. A u Hrvatskoj smo tu gdje jesmo. I možda zato se samo znamo slušati? Pa dosta 900 godina su nas tjerali da samo slušamo, napokon smo počeli misliti svojom glavom, ali nažalost ne svi. To je neka druga tema, ne bi sad o tome, ali je činjenica da novaca ima, da se vratim na temu, da vlada može priskrbiti sredstva, zaduživanjem, zajmovima, državnim obveznicama, ima toga more. Ima li vremena za čekanje na takve mjere? Ne, nema vremena. Vlada mora reagirati promptno, kao što je reagirala za plaće radnika, tako sad treba napraviti jedan paket mjera za pomoć poduzetnicima. Kažem, do sad su pomogli radnicima, sad trebaju pomoć poduzetnicima. Koji je to rok po vama? Nekakav realan okvir? Do kraja ovih mjera. Dakle, ako mjere traju 90 dana, onda do kraja tih mjera treba donijeti paket mjera. Dakle, jedino moguće, nema tu puno filozofije uopće, da se otpišu sva potraživanja prema vladi za one tvrtke
kojima je zabranjen, dakle ne kojima je smanjen rad ili tako dalje, njima proporcionalno eventualno smanjiti, ali kojima je zabranjen rad, njima definitivno, apsolutno otpisati sva dugovanja koja nastaju u vrijeme zabrane rada. Ono što je prije bilo, ako je neko prije bio nešto dužan, to mora podmiriti, o tome nema govora. To je dug koji se mora platiti. Ali ovi koji su nastali dugovi kažem, doprinose, poreze na plaće iz plaće će se za 90 dana morati platiti. Na koje plaće kad nisu ni zarađene, nisu ni isplaćene? A dobro, to nije problem utvrditi što je uzrok takvog poslovanja, odnosno minusa. Nikakav problem to nije, dapače, zna se točno, knjigovodstvo se vodi ažurno svakodnevno, danas su porezne uprave uvezane sa svakim poduzetnikom, prema tome nema tu muljanja, zna se šta je promet, zna se koje djelatnosti ma je zabranjen rad. Znači one ne mogu imati prihode, ne mogu plaćati doprinose, nisu praktički ni isplatile plaće, nego im je vlada dala za radnike. A šta je sa ostalim nametima, šta je sa strujom, vodom, čistoćom, doprinosima od Hrvatskih šuma, zaštita baštine, spomeničke rente, ovoga, onoga, ko će znati koliko je tih parafiskalnih nameta, nisam knjigovođa, ali... Sad se sve priča o prolongiranju. O prolongiranju, ali iz čega platiti ako tvrtka nije radila 90 dana? Šta će se to dogoditi nakon 90 dana i reći aj sad plati? A od čega? Dakle, jedino rješenje je otpis potpuno toga i ajmo clean start, šta bi rekli Hrvati. Ajmo iz početka, idemo dalje raditi, ajmo se spasiti. Jer ako ovo zakopa dio tvrtki, 100.000 ljudi će vam završiti na zavod za zapošljavanje. Opet na teret društva. Pa rađe pomozite da ostanu raditi. Ali onda bi mogli biti i socijalni buntovi. I ono što, ne daj Bože. Pa o tome ne bi htio niti razmišljati, to bi nas odvelo u puno drugih problema. Ja se nadam da neće. Ja se uzdam u razboritost ove vlade. A mi izgleda najbolje funkcioniramo kad smo u krizi. Pa u krizi Hrvati se pokažu kao najbolji. Pa tako smo se u krizi korone pokazali kao vrlo dobri stratezi. Dakle, kad je struka preuzela vlast, vidjelo se da se može. To je ono o čemu smo govorili godinama. Nažalost, dogodilo se da Splitsko-dalmatinska županija, zapravo cijelo ovo naše priobalno i obalno područje, nekako živimo isključivo, pod navodnike, ali tako, od turizma. Da. Ova sezona, teško je vjerovati, moramo gledati pozitivno, ali teško je vjerovati da će biti dobra, naznake su loše. Pa mislim da će biti nikakva, nažalost. Ja imam jednu tvrtku koja se bavi turizmom i dobar dio prihoda iz toga crpim. Mnogi naši ljudi su se uzdali baš u turizam. Naravno, i znam da će ta sredstva u ukupnom prihodu cijelog sustava mojih tvrtki itekako nedostajati. Kako ćemo to prebroditi, iskreno rečeno, ni ja sada ne znam, uopće nemam, vjerujte mi, nikakav plan, ništa, samo znam da će dosta sredstava nedostajati i da će biti veliki problem ako se budu, ono što smo malo prije govorili, doprinosi morati platiti na nešto što uopće nije zarađeno, nije ostvareno. Turizam je grana koja je punila hrvatski proračun BDP-a, mislim, sa nekih 20%, što je jako puno. S jedne strane dobro, ali s druge strane loše. Kad kažem loše, ne mislim da je loše da se mi bavimo turizmom, nego nam to ne treba biti primarna djelatnost. Nego mislim da je loše što je Slavonija i Lika što su zapušteni. To mislim da je loše. A turizam ne bude još 3 puta jači, kamo sreći. Jer to je od turizma jedino svježi novac koji dolazi direktno ljudima, narodu, raju, šta bi rekli, je kroz turizam. Kroz apartmane, kroz restorane, ugostiteljstvo, razne djelatnosti u turizmu. Dakle, ne ide okolo kole, ne znam kako, nego direktno se uplaćuje svježi kapital izvana, dakle, njemački, engleski, francuski, kineski, se uplaćuje na račune građana. Nema posrednika, vele trgovaca i tako dalje i tako dalje. I turizam je jedna izdašna djelatnost za nas Dalmatince. Dalmatincima, Dalmaciji, da nema turizma, pa ja ne znam, vjerojatno bi nam bilo teško kao što je našim prijateljima u Slavoniji jako teško. Nekad se vlakom bez voznog reda iz Dalmacije išlo živjeti i raditi u Slavoniji jer je Slavonija bila obećana zemlja. Nažalost, sad ti isti naši Slavonci
vraćaju se ovdje na ljetne sezone raditi da prežive zimu u Slavoniji. Dakle, nešto tu ne funkcionira. To je ono što je, ja mislim, vaše prvo pitanje bilo. Vlada je tu, država je tu da postavi okvir djelovanja. Dakle, vlada je tu postavila jako loš okvir. Zapustila je kompletnu poljoprivredu, stočarstvo, OPG-ove. Jednostavno to je stavljeno na marginu društvenih događaja, gospodarstva, svega. To nije bitno. Sad se pokazalo da je to jako bitno i sad se pokazalo da bez toga Hrvatska ne može funkcionirati. Pametan će iz ove krize naučiti puno. A Bože prosti, oni drugi malo manje pametni neće shvatiti ništa. Tako da ova kriza nam je puno toga pokazala, ova kriza nam je pokazala kako bi trebali djelovati, čega imamo viška, šta nam fali, šta treba podržavati, čega se treba rješavati. Kako bi mogli kao društvo, kao država, kao nacija opstati i postati nešto čemu svi mi skupa težimo. I u svemu pitati struku. Ja se prvenstveno za to zalažem. Uvijek. Gospodine Marušiću, ima li neka država u našem okruženju ili možda dalje koja bi vam po ovim mjerama prema gospodarstvu, i cijeli svijet je pogođen pandemijom, prema gospodarstvu i poduzetnicima bila uzor? Pa mislim da nema. Mislite da su Hrvati ipak dobro odreagirali? Pa ja mislim, kažem, ja ne želim ovdje uopće politizirati jer ovo nije politička tema. Došao sam ovdje kao poduzetnik s 30-godišnjim stažom i iskustvom, predsjednik zajednice poduzetnika i obrtnika Hrvatske. Dakle, vlada je reagirala prema radnicima izvrsno. I opet ću ponoviti po ko zna koji put i nikad neću se prestati zahvaljivati na onome što je dobro, gdje su pomogli radnicima da ovih 90 dana prebrode ovu krizu i da dobiju plaću. Međutim, sad od vlade očekujem da pomognu i poduzetnicima, da kad se djelatnici vrate u svoje tvrtke, da ne naiđu na zaključana vrata. Jer da je u međuvremenu prilikom otvaranja tvrtke računi blokirani zbog nastalih dugovanja. Dakle, treba ići u otpis svih potraživanja vlade i jedinica lokalne samouprave, nemojmo to zaboraviti. Dakle, puno toga počiva na jedinicama lokalne samouprave. Tu se mora vlada postaviti čvrsto i kvalitetno i donijeti zakonske odredbe koje se mogu donijeti preko noći. Hvala Bogu, sad se vidi da se i to može. Dakle, sad se odjedan put sve može. Prije toga je trebalo 2-3 čitanja kroz Sabor, puste komisije, puste grupe. Sad se od večeras do sutra ujutro donese zakon. U krizi smo mi izgleda najbolji na svijetu. I to smo dokazali i 90-ih, evo sada i 2010-ih i tako dalje i tako dalje. Prema tome može se, zna se šta je prioritet. Pomozimo poduzetnicima sada dalje. Poduzetnici su ti koji moraju stvarati nove vrijednosti, jedini koji pune proračun. Dakle, jedino poduzetnici iz realnog sektora pune proračun. Svi drugi su na rashodovnoj strani. I tako mora biti. Ali onda pomozimo tim poduzetnicima da taj proračun mogu šta izdašnije puniti. Nemojmo ih sad zadaviti nakon 90 dana. Prema tome, vlada imperativno mora pomoći ovaj put s ovim paketom mjera poduzetnicima da opstanu nakon tih 90 dana. Evo, s ovim ćemo završiti, gospodine Marušić. Ja se nadam da ćemo se vidjeti u boljim okolnostima i sa mjerama koje poduzetnici priželjkuju. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, bio je ovo još jedan konsenzus. Hvala vam što ste nas pratili. Nadam se da se vidimo za 7 dana u isto vrijeme na istom mjestu. Ostanite doma, budite mi zdravi i sretan vam Uskrs.